Hrvatska matica iseljenika predstavila je Hrvatski iseljenički zbornik za 2020. godinu. Riječ je o 65. svesku te serijske publikacije koja prati društvene i kulturne fenomene hrvatskog naroda u dijaspori. Ovogodišnji svezak slavi 30. obljetnicu parlamentarizma u Hrvata. Hrvatsko iseljeništvo je izuzetno vezano na te 90. godine kada je uvedeno u Republici Hrvatskoj višestranačje i u svijetu je bio iznimno razvijen pokret Hrvatske demokratske zajednice kojem su pristupali ugledni intelektualci diljem svijeta. Ovaj svezak je omaž i njihovom doprinosu za današnju slobodnu Hrvatsku u kojoj kulturno stvaralaštvo i sloboda izražavanja doista su na visokoj razini. 30 godina suvremenog hrvatskog parlamentarizma, zapravo je to 30 godina suvremene hrvatske demokracije i rekli bismo i suvremene hrvatske države. To je važno i za naše iseljeništvo jer su u Hrvatskom saboru u posebnoj kvoti za iseljeništvo zastupljeni i oni, što je zapravo prvi puta u povijesti Hrvatskog sabora kao institucije koja svoje korijene bilježi još u 13. stoljeću. Zbornik sadrži 32 autorska priloga koji su pisali renomirani autori od Sidnija do Toronta. Svako izdanje zbornika, pa tako i ovo, prati znanstvene karijere brojnih naših inovatora i stručnjaka. Ovogodišnje izdanje zbornika posebnu pozornost posvetilo je aktualnim temama u zemlji, a to je između ostalog hrvatsko predsjedanje Vijećem Europske unije, ali i izbor Rijeke kao prijestolnice kulture. Ovaj svezak posvetio je veliku pažnju Rijeci kao europskoj prijestolnici kulture jer smo željeli da svih 27 susjedstava koji će biti prezentirani tijekom ove kalendarske godine budu na dispoziciji u lijepim opisima u našem Hrvatskom iseljeničkom zborniku. Druga tema po važnosti je hrvatsko predsjedanje Europskom unijom. To je naš sadašnji trenutak kada je u ovih pola godine Zagreb u simboličnom i stvarnom smislu privremeni glavni grad najvećeg dijela europskog kontinenta. U članicama Europske unije žive mnogi naši sugrađani, posebno u Njemačkoj u velikom broju, u Irskoj i u još pojedinim zemljama, tako da je i njima koji žive u tim zemljama zapravo ovih pola godine Zagreb, rekao bih, ponovno glavni grad, iako su privremeno izvan hrvatskih granica. Osim društvenih i kulturnih tema, u zborniku se mogu naći teme vezane uz djelovanje hrvatskih katoličkih misija u svijetu te stvaralaštvo iseljenih hrvatskih građana temeljeno kršćanskim nadahnućem.